Spreman sam za svoje 4. finale svjetskog prvenstva u karijeri iz 5 pokušaja, tako da jako sam zadovoljan sa takvim skorom, ali najzadovoljniji sam i ja i trener sa time što smo se uspjeli vratiti u svjetsku elitu, među najbolje na svijetu. Nakon promjene pravila, nakon ozljeda i nakon svega što me prošle godine mučilo, tako da obojica smo stvarno jako ponosni na ovaj rezultat i evo, od kvalifikacija stvarno jako dobro treniram, nemam puno problema ni sa psihičke ni sa fizičke strane. Dogovorili smo se trener i ja šta idemo u finalu, a to je vježba početne ocjene 6-3. Nikakvih kalkulacija neće ni biti, bez obzira što Brazilac Mariano nastupa prvi, a ja treći, i bez obzira na to što moram biti bolji od njega da bi se plasirao na olimpijske igre u Pariz, zato što jednostavno najbolje i sam nastupam kada odrađujem točno ono što sam se dogovorio sa trenerom i osjećam se najspremniji za tu vježbu 6-3. Nadam se da ovaj puta suci neće ništa posebno izvoditi, da će sve priznat kako je trebalo i biti u kvalifikacijama i stvarno vjerujem u sebe da u finalu mogu ponoviti jednu jako dobru vježbu, tipa kao i na zadnjem kontrolnom treningu u Zagrebu. Tad sam dobio jako visoku ocjenu 14.866. Eto, to je moj neki cilj da pokažem ono najbolje od sebe i osjećam se da to mogu.